Ja sam Hrvoje Belinić, član sam Erasmus projekta, idem u 7. razred osnovne škole Pušća. Ja sam u Erasmus projekt ušao zbog problema jer nije bilo dosta ljudi da prime djecu koja su nam trebala doći iz drugih država. Ja sam rado to prihvatil. Dobio sam dva Španjolca doma, bio sam im domaćin. Mi smo ultra mali i imamo tako malo mjesto, a došli su kod nas ljudi iz različitih država. Iz Turske, Poljske, Portugala, Španjolske, Italije. Upoznao ih. Nisam očekivao da će ljudi iz drugih država baš toliko djece znati toliko engleski i da su toliko prijateljski raspoloženi. Ja sam išao van u Italiju. Bilo mi je super, naučio sam i engleski jezik, do kraja ono što nisam znao. Može se upoznati puno ljudi, vidite nove krajeve, stvarno savršeno. Kad sam stigao doma, promijenio mi se način razmišljanja na naš svijet. Zato bolje pogledajte tam gdje niste, jer onda ćete više cijeniti svoj kraj gdje živite. Obavezno iskoristite mogućnosti Erasmus Plus programa. Obavezno. Obavezno.